Požežanka Milijana Demori Vojnović najjača je Hrvatica u povijesti. Ona je na nedavno održanom državnom prvenstvu u powerliftingu u Vukovaru postala apsolutna državna prvakinja sa ukupno 337,5 podignutih kilograma, što je za 30 kilograma više od dotadašnjeg rekorda, čija je vlasnica također Milijana. U Čučnju sam digla 122,5 kile, što je 10 kila više od prijašnjeg natjecanja. A u potisak sa klupe ili bench press 75 kila više, a mrtvo dizanje sam 140 kila odlijepila od poda, znači deadlift, a 125 mi je bio prošlo natjecanje. Vrlo sam sretna i ponosna da sam najjača žena u Hrvatskoj u svim kategorijama. Znači cure koje su bile 80 plus, 90 plus kila, više sam digla uklupnu kilaže nego sve cure ikad u povijesti Hrvatske. Milijana je sada među prvih 5 u Europi u powerliftingu i kreće se laganim i sigurnim koracima prema prvom mjestu. Hrvatski powerlifting savez želi me poslati na europsko prvenstvo u Estoniji u početkom 3. mjeseca, jer ove kilaže koje sam sad digla na našem natjecanju su me stavljaju među najboljih 5 u Europi. A sa nastavkom treninga ja nadam se da će biti među možda čak najboljih 4, 3, ne znam. Ja znam da koliko sam stvarno teško trenirala, cijele godine sam se super premala, znači nije bilo odmora, nije bilo odmaranja i da smo putovali, da smo bili kao na odmoru, ja sam uvijek trenirala, uvijek sam pratila svoje programe. Važnije mi bio trening nego da idem na plažu, znači prvo bi odradila, to bi bio kao posao, znači zacrtala sam si cilj i ja mislim da bilo šta da postignem u životu mora se stvarno i odricati i dati sve od sebe. Ali da sam postigla te rezultate, znači išli su kalkulirati powerlifting savez Hrvatske i stavili su među ih najboljih 5. Znači sad na europskom to bi mogla ili ponoviti iste kilaže, a cilj mi je da podignem recimo 2,5 kile u svakoj kategoriji, u svakoj disciplini. Pokraj sebe imala veliku podršku, bez koje bi, kako kaže Milijana, bilo puno teže postići ovakav uspjeh. Voljela bih spomenuti svoj klub Maksimum iz Pitomače. Znači, putovala sam prvo u Pitomaču, tamo smo prespavali. Trener i predsjednik Luka Kovač i njegova divna obitelj su nas ugostili, nahranili i onda smo putovali u Vukovar u 5 ujutro. Cijeli dan su bili uz mene, uz zagrijavanje. Natjecanje skoro cijeli dan, znači od 7:30 ujutro, tek smo završili oko 3 popodne sa natjecanjem. Tako da vrlo, vrlo zahvalna Luku Kovači, Marinu Rengelu, našem prijatelju Martinu Bakeru. Znači to je, bolje bih samo spomenuti da smo bili uz mene i Mark uz mene stalno sa porukama i Milijana, ti to možeš, trenirati se cijeli godinu za to. Nekad tokom natjecanja malo možeš gubiti koncentraciju, pogotovo kad je dugo. I onda se sjetiš zbog čega to radiš i šta si sve prošla prije toga. Iako je najjača žena u Hrvatskoj i još jednom napominjemo, među prvih 5 u Europi, Milijana je ženstvena i prekrasna žena. Često napominje kako joj i crveni ruž daje veliku snagu. Mi možemo biti i ženstvene i snažne. Ja mislim da to je za mene osobno, mi je bio cilj da se kao žena osjećam i snažno i da još uvijek izlam ženstveno. Jer drugi sportovi imaju divne sportašice. Ali ja sebi stavim velike perlice na uši, crveni ruž, znači da budem ženstvena koliko god mogu, a da pokažem koliko sam zapravo snažna. Znači to je meni izazov i uživam u tome. Znači to sam ja, znači to sam ja autentično. Znači ja imam crvenu kosu, crveni ruž i neke cure se ne šminkaju, to je okej. Okay. Znači ali ja mislim da možemo i sebe izvući najbolje, znači da najbolje izgledamo, da se najbolje osjećamo, da sa treninzima postignemo svoje najbolje i tijelo, da sa mentalnim treninzima, znači ja jako puno istražujem i radim na sebi i radim sa drugima sa sportskom psihologijom. Znači kako nervozu pretvoriti u pozitivni adrenalin. Znači ja to sve što sam radim sa svojim klijentima na sebi koristim. Ja sebi pišem ciljeve vezano za što želim podići, kako se želim osjećati, kako ću se osjećati, znači emotivno i kad napišemo ciljeve u bilo kojem području života i na to se koncentriramo, postižemo puno, puno, puno više. Iako postiže iznimne rezultate u powerliftingu i sada kreće prema europskom zlatu, poznavajući Milijanu još uvijek ne znamo gdje je granica njenih uspjeha, jer se nedavno uhvatila i boksačkih rukavica.